Bok ljudi, ovdje Tomu i Oda, dobrodošli u još jedan StarCraft 2 video komentar. Ovo je meč sa ledera, PvP, dakle imamo plavog protosa Adesa iz platine i crvenog protosa vašeg domaćina iz platine također. Igramo na novoj mapi, ovo je meč 1.3, nemam više pojma, uglavnom čeka se 1.4. Neki protosi su nezadovoljni zato što se nije nerfao u ovom patchu Terranov Bioball i 1.1.1 koji je dosta nezadrživ, barem tako tvrde profesionalni protosi i protosi koji su rangirani blizu Grandmastera. Što se tiče mene, na mojoj razini još Terrani nisu toliko opasni, pa ni ne osjećam tu možda eventualno nebalansiranost igre. Konkretno u ovoj igri vidimo standardno, dakle, otvaranje sa pylonom. Ono prvo što vidimo je razliku da crveni protos otvara sa ranim gatewayom, dakle, mislim da je čak na 10 bilo gateway. Dakle, pratimo onaj build od Day9-a i Liquid Tylera koji su razvili, u kojem želim što prije doći do barem 2 Immortala i nekoliko Sentrya. I s tim mogu izaći na kraj čak i sa, dakle, 4-gate-om agresivnim. Gledao sam baš nedavno meč jedan svoj prije ovog custom, koji sam mislio komentirati, ali sam izabrao ovaj. U tom drugom meču se radilo da je protivnik išao na 3 gatewaya i onda je kad je vidio da nisam agresivan, dodao još robotics facility i tako dalje. Tako sam ja prije igrao, ali mi se ne sviđa to otvaranje jer zapravo protiv dobrog 4-gate-a se teško ili nemoguće održati sa 3-gate-a. Kogod dobro bacali force fieldove, kogod dobro chrono boostali warp gate-e, to je jako teško. S tim da s ovim buildom koji preferiram imamo i tehnološku nadmoć nad protivnikom koji ide na 4-gate-e. Dakle, vidimo ovdje rani plin, dotle protivnik ide na Cybernetic Score koji kasni za mnom i to znatno kasni. Ono što volim kod ovakvog otvaranja je da protivnik kad dođe, obično se jako prepadne kad vidi da već chrono boostam Warp Gate tehnologiju u svojem Cybernetic Scoreu, a njemu je Cybernetic Score tek se, dakle, završava i protivnik sad također ide na drugi plin. Obično kada vide moju bazu, misle da idem na neku ranu agresiju 4-gate i to mi nekad zna donijeti nadmoć, zato što ne prepoznaju moj build, rade 4-gate kao odgovor, a u principu ja ću doći sa visokotehnološkom vojskom. I ovdje ću sad uništiti, nadam se, njegovu probicu i tu će završiti njegovo scoutanje, dakle ostaće u mraku. Ono što on nosi informacije je to da ja imam vrlo rani gateway i Cybernetic Score. Dotle sam ja ovdje zaboravio svoju probicu, ona je uništena. I sad protivnik dodaje još gatewaya. Trenutno se ne sjećam zapravo što je sve igrao. The Violet Council, dakle, najvjerojatnije će ići ili na Blink Stalkere ili može čak na Darkere. Dakle, imamo dva plina ovdje, iako iz drugog trenutno ne uzima plin. I Forge dodaje. Dakle, to može dorati ili upgrade strane ili najvjerojatnije će ići na Darkere zato što će mu Forge omogućiti kenone. To je, dakle, ta pasivna igra koja, ako ne napravimo, dakle, Observera, može biti smrtonosna za onog kog se napada Darkerima, ali obično čim imate Robotics Facility imate i Observere, dakle, ovo bi mu se moglo obiti u glavu što radi. Dotle, meni sve ide po planu, ono što trenutno jedno fali, to je bio ovaj Sentry i mogu sad s ovom vojskom zadržati dosta ranu agresiju, čak i, dakle, dobro, ne baš i one zilote rane, ali sve ostalo mogu zadržati. Warpgate tehnologija je gotova, ovdje će biti upravo gotova Warpgate tehnologija, dakle, Chrono Boosto je dosta svoj Cybernetic Score. Dotle sam ja Chrono Boosto prvog Immortala. Uskoro kada dođe drugi Immortal na red ovdje, ovo će biti gotovo neprobojna rampa.
i drugi mortale na putu, treći gateway je izgrađen. Dotle kod protivnika imamo prve kenone koji su položeni, dakle u defanzivnoj igri, on ulazi na svoju drugu rampu. I da, Dark Shrine je započet i već je skoro na polovici svoje. Tu ne bi trebalo biti problema, zato što ću obično nakon Immortala počinjem raditi Observera. Ali vidjet ćemo kako će se odvijati ovim već. Što se tiče Incoma, imamo 24 moja Harvestera nasuprot njegovih 31. Dakle, ja sam u jednom trenu prestao raditi probice, jer to je ovako build. I malo sam bio, dakle, lijen, jer moja namjera je ne ići na drugu bazu, nego jednostavno ga presjeći sa dva kolosa bez Thermal Lenses u trenutku kad je zapravo Protoss najosjetljiviji i mijenja svoju, dakle, evo, ali sad dolazi do napada pa ću nastaviti to kasnije. Ima slabu vojsku koju kad sam vidio, i nakon što sam izgubio kontrolu nad ovim jedinicama, uspijem ih vratiti, sam si mislio da je ovo samo skautanje. Ono što nisam bio svjestan je da dolazi Darker, a ja sam Observera poslao u smjeru protivnikove baze. I sad primjećujem, Darker je pokušan zatvoriti, ali ja ne uspio proći. Njegov cilj je pametno ide na Robotics facility tako da uništi mogućnost uopće da zapravo dalje radim Observera. Ono što ne znam da imam jednog Observera vani. I sada Force Fieldovi odlaze, ulaze ovdje novi Darkeri. Pokušavam zadržati da mi ovdje unište Robotics facility, ali dolaze s druge strane od Force Fieldova. Dovodim ovdje vojsku da se stanem između i Robotics facility, ali Robotics facility je već pao i sad on napada na moj grkljan na Nexus, ali vratio se Observer i ova vojska je Darkera uništena vrlo brzo, jer je ovo snažna kompozicija Protoss vojske. Robotics facility novi gradim, a Robotics Bay mi je skoro već pred kraj. Trenutno je to protivniku omogućilo da ide na drugi Nexus i trenutno ja ne znam zapravo u kojoj sam situaciji, ne znam da li sam naprijed ili nazad, ali definitivno je pomaknulo moj timing push, dakle sa kolosima. Jedino što mi daje nadu da to može još uvijek biti izdrživa, dakle stvar je tako da dođem sa 3 ili 4 kolosa sa Thermal Lensima, jer on zapravo ne može imati previše tehnologije s obzirom da je išao i na Darkere i da ima samo gateway jedinice. I dalje radi kenone na ulazu u svoju bazu jer je svjestan da je izgubio jako puno u ovom napadu. Jedno što je napravio je to da je meni uništio Robotics facility koji poprilično lako se izgradi, a ostatak vojske mu je bio uništen. Također nije mi ni radilice uništio ni ništa slično, barem koliko mogu vidjeti. I on me još uvijek zapravo šije u radilicama. Ono što je zanimljivo je da nakon što saturirate svoju mineralnu liniju, ovdje je čak pretjerano saturirana, potrebno je dakle oko, idealno je oko 16 radilica na mineralima, 3 na, i po 3 na svakom asimilatoru. On ima puno više radilica, ali saturacija mu je podjednaka, dakle on ima inkom kao i ja. Trenutno tek se na drugoj bazi osjeti razlika, dakle, u broju radilica. Njegov će sad eksplodirati ovdje inkom. Biće skoro pa duplo veći od mojeg, ne baš duplo, ali znatno veći, unatoč tome što ima samo 9 radilica više, to je zbog saturacije. Dakle, to si uvijek možete ovako brzo izračunati, to je meni trebalo dugo vremena. Dakle, ako je 16, ovo je idealno. 8, 8, 17, ok, to je ok. Dotle ja odlazim na drugu bazu, kolosi su na putu, prvi kolos će biti gotov, Thermal Lens je već završen i idem sa upgradeom na jedan za napad. To isto radi moj protivnik, dakle tu smo negdje još uvijek. Observeri su se međusobno proskautali, možemo vidjeti što ja vidim od njegove baze, dakle ništa. I što on vidi od moje, također ništa, skautanje baš nije na razini. Mislim da čak ni ne znam za ovaj njegov proxy pylon, da, ne znam. Ali u principu ono što ja sad radim je, znam da će on meni možda neki counter napraviti sa Darkerima, zato ovdje postavljam Canon i krećem sa ovom vojskom trenutno u napad. Mislim da se ovom trenu vidio proxy pylon, ali mi nije on bitan. Ono što želim napraviti je pritisak. Svjestan sam da ova dva kolosa su vjerojatno njemu vrlo teško za obranice, pogotovo ako ubacim i force field i slično. I to je zapravo dobra pretpostavka jer Immortali i gateway jedinice pogotovo u ovom sastavu nisu nikakva
dakle, sastav vojske koji se može suprotstaviti toj sili. I sad dolazim do njegove baze, ono što želim je isprovocirati ga da izađe iz svoje baze, a dotle uništavam, besplatno uništavam njegovu vojsku, on izlazi sa svojom vojskom i sad ako mu bacim force field, ovo bi moglo biti jako nezgodno. I ovdje gubi barem tri centra i nekoliko zilota jer su bili force field-a nisu mogli nazad pobjeć. Nezgodno ovdje, warpa nove jedinice i gotovo sve i gubi. Ovo mu uopće nije dobra pozicija za napad, on bi trebao skupiti vojsku i napad s misleđa. I ovdje sad može izgubiti još nekoliko jedinica ako ponovo padnu force fieldovi. I ovdje pada force field jedan drugi iza leđa i ovdje će Immortal stradati Stalker. I sad on ovdje ima velikih problema. Druga stvar je to što sam ja svojim observerima dosta loše postupao. Naime, mislim da sam samo A move kliknuo i oni su nastavili napadati, a ostatak vojske sam zaustavio. A on ima Dark Shrine, dakle predviđate što se može dogoditi. I to je jedino što me zapravo ovdje može zaustaviti. Jedan tri kolosa, u produkciji će ih doći još. Ono što protivnik radi je Observer i Stalker, ne znam što ćemo Observer. Uglavnom možda želi vidjeti koju točno imam kompoziciju vojske. I sad dolazi do tog aim move-a. Ili ti napad pokretan s napadom i ovdje on strašno gubi svoju vojsku. U principu ovdje bi trebao zapravo biti gotova igra, ali dopuštam si da mi bude uništen jedan observer, a drugi na kojeg sam u potpunosti zaboravio je ovdje. Darker prvi je došao i ja ga trenutno ne vidim. Evo, moj vidik je ovdje, ja ne vidim Darkera, vidite koliko to može biti opasno, dakle ni ne primijetite da gubite vojsku ovdje. Vrlo vrijedni Immortali padaju, ono što nisam ni znao da sam zablokirao Darkere nove da dođu, mislio sam da ću samo zablokirati da pobjegnu probice i eventualno njegova pojačanja. To mi dalo vremena da uništim zapravo njegov Nexus i sebi dam prednost, dakle moj inkom trenutno znatno veći, ali ovi Darkeri mi mogu zadat glavobolju. I svjestan sam tog da on zapravo nema gdje rudariti, idem napravi dakle nešto kao samoubojstvo, ali dotle ću uništiti njegovo srce, dakle Nexus i probice. Pokušam ovdje vrlo neuspješno te loše zaustaviti Darkere da uđe u bazu i dolaze moja pojačanja iz novih dakle gateva koje sam ovdje nadodao, novi ziloti dolaze. Dakle, level 1 napad je završen i sad ovdje Darkeri meni mogu uništiti sve kolose ako ih ne povučem, ali njegov Nexus je uništen. Također, ovo je sve što je od njegovih probica ostalo. Pokušavam pobjeći ovdje na uzvisinu sa kolosima s koje još uvijek mogu žariti njegovom bazom, a on meni ne može ništa i ovdje kolos će biti još jedan uništen, ali to nema veze, evo dolazi ponovno još jedna gateway vojska i ja trenutno dotle radim observera panično da mi se, dakle, da vidim ove Darkera, cijelo vrijeme sam ga imao ovdje, evo toliko o jednom platina igraču. Ali često je problem u ovim PvP mečima da se zapravo vidi koja je koja jedinica, pogotovo ako je neka brza bitka, micro, suludi, to je dosta teško vidjeti. Čak sam razmišljao o tome da postoji opcija, ne znam da li to Blizzard odobrava ili ne, ali vidio sam neke igrače koji streamaju dodaju dakle posebne boje, dakle puno izraženije su boje, recimo crvenija je puno izraženija u ovom slučaju, odnosno plava, i puno jasnije se vidi koja je čija jedinica. Ovo mislim, ovo je jednostavno pogreška koja nema veze s tim. Evo, to je sve za danas ljudi, čujemo se i vidimo, pozdrav, bok!